saboru o zajedništvo oporbe koje se na silu htjelo prikazati na ovom mitingu radikalne ljevice u subotu, trajalo je puna 4 dana. Raspalo se u percepcijskom stvarnom smislu jučer tokom rasprave o raspuštanju Hrvatskog sabora. Točka je na dnevni red došla odlukom predsjednika Hrvatskog sabora, iako nisu bili ispunjeni poslovnički uvjeti da se ona može raspraviti temeljem zahtjeva zastupnika oporbe. Čemu smo svjedočili jučer u sabornici? Jučer ujutro jasno smo najavili da će Hrvatska demokratska zajednica skinuti rukavice i aktivno, bez ograda, sudjelovati u raspravi i građanima prikazati sve afere zastupnika oporbe, njihovih čelnika i na taj način pokazati da se može boriti u sabornici, pa možemo to reći i na sličan način na koji se oni bore protiv nas već punih nekoliko godina. Na takav silan angažman i jaki angažman zastupnika Hrvatske demokratske zajednice, oporba je ostala iznenađena, nije se snašla. Već na početku same rasprave bilo je vidljivo da su se međusobno svi posvađali. Najprije su se posvađali suverenisti i Domovinski pokret, onda krajnje lijevi i krajnje desni. Most se sakrio i pokušao odglumiti nesvrstanost, odnosno, kako oni kažu, neki treći put. SDP je ostao sam, a Peđa Grbin je ostao bez potpore onih u kojih se najviše nadao. Bez potpore zastupnika ljevice, prije svega zastupnika stranke Možemo, socijaldemokrata i radničke fronte. Kad je prikazan kao moralno oštećena osoba, to jest lider ili političar, kad nije uspio odgovoriti na 3 važna pitanja koja smo mu postavili kao zastupnici, on je napustio sabornicu i nije se više vraćao u